Dobar dan, poštovanje, moje ime Ante iz Auto Zubake. Danas ću vam predstaviti Škodu Karoq iz 2021. godine sa 57.000 pređenih kilometara i 1.6 TDI dizelskog agregata. Dodatno opreme na ovom vozilu volio bi izdvojiti prednje maglenke, aluminijske sportske naplatke, stražnja LED svjetla, te stražnje parking senzore. Vozilo je u vrlo dobrom stanju te nema vidljivih znakova oštećenja. Polako prelazimo na unutrašnjost vozila. U unutrašnjosti vozila možemo vidjeti da je vozilo opremljeno sjedalima koja su električna te ima memoriju sjedala. Također možemo vidjeti da su sjedala kožna u kombinaciji sa brušenom kožom. Naravno, automatski mjenjač, dvozonska automatska klima sa grijanjem prednjih sjedala, navigacija i virtualni kokpit. Stražnjem dijelu vozila vidimo da vozilo ima individualni izlaz za ventilaciju, te da se nastavlja ova tu lijepa kombinacija kože te brušene kože. Ovako završavamo današnji pregled vozila. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, slobodno dođite u Auto Zubak Velika Gorica ili nas nazovite na 0800 054 32. Hvala, doviđenja.